Poštovana gospođo predsjednice odbora, poštovana pravobraniteljice za djecu, poštovane kolegice i kolege, saborske zastupnice i zastupnici. Ovo je izuzetno važna tema i iako smo svi jako zaposleni, jako je važno da o njoj govorimo i da sve svoje znanje i trud uložimo da razgovaramo o toj bitnoj temi i zbog toga srdačno pozdravljam sazivanje i organiziranje ove tematske sjednice. Ja ću vam malo govoriti o nekim osnovnim stvarima, teško je u 15 minuta reći sve. Uistinu postoje brojne knjige o tome i brojni članci znanstveni. Ako će tko poslije imati kakvih pitanja, evo moj e-mail je na web stranici fakulteta. Dosta sam istraživala u posljednje vrijeme i mogu vam vrlo rado dati dodatno neke informacije. Evo, kao što smo čuli, surogatno, odnosno hrvatski zamjensko majčinstvo, koje zapravo nije majčinstvo u pravom smislu riječi, s obzirom jer imamo to podijeljeno majčinstvo, je kad jedna žena nosi i rađa dijete koje namjerava predati drugoj osobi ili paru u skladu s ugovorom koji je sklopljen prije trudnoće. Dakle, kao prvo vidimo da se radi o jednom ugovornom odnosu, to je obvezno pravni ugovor, tako da podliježe pravilima već pri samom sklapanju jednog prava koje ne bi smjelo imati nikakve veze sa trudnoćom, rađanjem, dostojanstvom i drugim pitanjima. Najčešće se koristi nakon uporabe in vitro fertilizacije, to znači da dolazi do spajanja sjemena jajne stanice u epruveti što omogućava različite manipulacije, ili da se radi o gametama para ili da se radi o spajanju gameta potpuno nepovezanih osoba, niti međusobno, niti sa parom ili osobom koja naručuje tu uslugu. To je heterologna metoda, ili se može koristiti hibridna, to znači da se koristi, ako se radi o paru, kasnije ćemo to zapravo vidjeti, gameta samo jedne osobe naručiteljskog para. Može biti embrio koji potječe od tog para, može biti svježi transfer, to je vrlo rijetko jer je teže, komplicirano i baš se ne koristi. Uglavnom se radi o zamrznutom embriju i onda opet imamo problem što s tim embrijima i otvara nova pitanja. Embrio koji dijelom potječe od para, gdje se koristila donirana jajna stanica ili sjeme. Tradicionalno surogatno majčinstvo je rijetko, a to je da dijete potječe od žene koja ga je rodila, da ona ujedno jest genetska majka djeteta. To se upravo zbog opravdavanja tih medicinskih mogućnosti više ne koristi. Sljedeće bitno razlikovanje između komercijalnog majčinstva gdje se u cijelosti plaća usluga i takozvanog altruističnog. Kažem takozvano zato što altruistično majčinstvo umjesto novčanog iznosa novčane nadoknade, kaže se da se daje nekakva kompenzacija koja je zapravo u iznosima vrlo slična. Znači kompenzacija za ženu koja rađa, za drugog što nije radila za to vrijeme, za zdravstvenu zaštitu, za njezino zdravstveno osiguranje i slično. O pravom altruističnom zamjenskom majčinstvu mogli bi govoriti samo ako bi se dogodilo međuobiteljsko darivanje. Znači da sestra rađa kao usluga sestri, baka kćeri ili dakle mama kćeri, odnosno kćer majci. Svih mogućih kombinacija smo vidjeli da postoje. I to je nešto što je uistinu pitanje s psihološkog stanovišta, zato što čak i vrlo liberalni ginekolozi koji sudjeluju u radu Europskog udruženja za humanu reprodukciju kažu da se miješaju uloge i da kasnije, kad se prate te obitelji, iskustva nisu dobra, ali ja tu nisam stručna, to je samo ono što se kaže. Kakav je naš zakon? Zakon je vrlo jasan o medicinski pomognutoj oplodnji.
Zabranjeno je tražiti ili nuditi uslugu rađanja djeteta za drugog, dakle zabranjeno je u Hrvatskoj zamjena majčinstvo. Zabranjeno je ugovarati ili provoditi medicinski pomognutu oplodnju radi rađanja djeteta za druge osobe i predaje djeteta, a svi ugovori su ništetni. Ne samo da je to zabranjeno, postoji i predviđena sankcija, a to je da je prekršaj čini klinika u pravilu, odnosno zdravstvena institucija kao pravna osoba, ako ugovara, nudi uslugu, odnosno provodi medicinsku pomognutu oplodnju radi rađanja djeteta za druge osobe i predaje djeteta, i to kaznom danas u prijevodu otprilike nešto malo manje između 10 i 30 i nešto tisuća eura. Vidjet ćete poslije kolike su naknade, to i nije prevelika kazna. To obično moglo bi se dogovoriti da to plati naručitelj, kako to obično biva. Ali ono što je bitno da je u pravnom sustavu to prekršaj, nije pravno dopušteno. Što više, predviđeno je kazneno djelo trgovanja ljudskim zamecima, međutim tu postoji malo teži zahtjev, a to je ako ko nabavi, posjeduje, prevozi, prenosi, čuva, primi ili presadi zametak ili fetus, ako je znao ili tkivo, jer se radi ponekad i o tkivima, ili morao i mogao znati da potiče od osobe koja je žrtva trgovine ljudima. Dakle, to je kad bi nasilno uzimali od žrtve trgovine ljudima gamete ili čak i fetus. Zatim, tko uporabom sile i prijetnje, obmanom, prijevarom, otmicom, zlouporabom ovlasti ili teškog položaja, to bi mogli tumačiti i siromaštvo, ili odnosa ovisnosti, također. Recimo, žena traži uslugu neku traži sama medicinski pomognutu oplodnju, nema dovoljno sredstava i lako je moguće da kao kompenzaciju ponudi svoju jajnu stanicu koja ima određenu vrijednost na tržištu, da se umanji konačni trošak. Ili možda da par to čak učini. Tko dajući novčanu naknadu ili drugu usporedivu korist nabavi tkivo, stanicu, zametak, fetus, kaznit će se zatvorom od 6 mjeseci do 5 godina. Dakle, to je čak i onaj par ili pojedinac koji to naručuje, tu je stroža pretpostavka. I kaznit će se svatko tko izvadi ili presadi tkivo, stanicu, zametak ili fetus. Dakle, to je kazneno djelo, najteža oštrica zakona, najozbiljnije predviđena za manipulacije u tom slučaju. Naš obiteljski zakon im poštuje staro rimsko načelo mater semper certa est i vrlo je jasan. Majka djeteta općenito jest žena koja je dijete rodila, dakle neoboriva presumpcija, ne može se dokazivati suprotno. Kod majčinstva djeteta začetog medicinski pomognutom oplodnjom, majka djeteta začetog darovanom jajnom stanicom ili darovanim zametkom u postupku medicinski pomognute oplodnje jest žena koja ga je rodila. Dakle, ovdje imamo mogućnost da rodi žena s darovanim embrijem, ali ona nije surogatna majka, ona je uistinu žena koja je iznijela trudnoću i koja je dijete rodila. Ono što brine, to je u novom obiteljskom zakonu je dosta nezgodno stipulirana mogućnost priznavanja majčinstva. To je velika pogreška zakonodavca. Priznanje majčinstva upisat će se u maticu rođenih ako je Hrvatski zavod za socijalni rad dao prethodno mišljenje. Što to znači mišljenje? Mišljenje može biti pozitivno i negativno. Za nadat se da će se tumačiti da mišljenje mora biti pozitivno. Ja bih toplo savjetovala ministarstvu da prije nego što da mišljenje zatraži ipak DNA analizu, da žena koja dijete priznaje uistinu je i genetska majka djeteta i to je, osim toga, nije samo opasno zbog medicinski pomognute oplodnje, nego i za posvojenje koje bi moglo zaobilaziti postupak posvojenja redovitim putem. Dakle, lako je moguće da se dogovorimo da ja priznam nečije dijete i tako budem upisana kao majka djeteta,
dakle to bi sigurno bilo kazneno djelo sve skupa, ali nije nemoguće jer je zakonodavac otvorio vrata za to. Za nadat se da će ministar nadležan za poslove socijalne skrbi odgovarajuće propisati pravilnikom, ali zapravo za upis roditelja u matice rođenih je nadležno Ministarstvo uprave, a ne Ministarstvo socijalne skrbi. Ako pogledamo kako je nepotpun pregled, ali kako je u našem okruženju od država koje su nam zanimljive, surogatno majčinstvo je faktički dopušteno u Češkoj. Nije pravno uređeno, ali na konferenciji i kolege su nam rekli da se faktički provodi u Češkoj. Grčka je najliberalnija u Europskoj uniji. Tu su različite mogućnosti dopuštene. I osim toga imaju dosta često skandale vezano uz zamjensko majčinstvo, pa čak i do zatočavanja žena koje daju svoje usluge surogatnog majčinstva, manipulacije genetskim materijalom i drugo. U Belgiji, Nizozemskoj je dopušteno altruistično majčinstvo. U Portugalu su potrebni zdravstveni razlozi zašto žena koristi tu uslugu. U Rusiji je vrlo liberalna i iznenađujuće. Ukrajina je takozvani reprohab, dakle ekspozitura za povoljno zamjensko majčinstvo i imaju ekspozituru sada u Češkoj, ali su oni uvijek bili do sada korišteni jer su bile povoljne cijene $50,000 do 90, ovisno o uslugama, i to je uistinu puno povoljnije nego u SAD-u gdje je između $100 i $150,000 plus putovanje i sve ostalo. I osim toga vrlo se jednostavno rješava. Odmah se naručitelji upisaju kao roditelji u dokument koji izdaje bolnica. Dakle, oni zapravo fikciju stvaraju pravnu i falsificiraju te dokumente. U Velikoj Britaniji je dopušteno altruistično i nova destinacija je Sjeverna Makedonija, koji, iako imaju nekakve osigurače u propisu, ali ipak se radi svašta. U Francuskoj, Njemačkoj, Finskoj, zanimljivo, nakon 2007. je zabranjeno. Oni su imali iskustvo gdje su dopuštali surogatno majčinstvo, i Finska, koja je ipak nordijska zemlja, vrlo liberalna, je rekla ne, to nije za nas, slično kao Indija koja ne dopušta strancima više usluge surogatnog majčinstva, upravo zbog zaštite žena. Irska ide prema otvaranju, oni su zanimljivo dosta liberalni postali. Italija je od 2023. zabranila izdavanje izvadaka iz matice rođenih djeci kad su naručitelji istospolni parovi koji su tu uslugu koristili u inozemstvu. Dakle, idu i prema zabrani legalizacije u okviru nacionalnom. Španjolska, Švedska, Švicarska, Slovenija i još cijeli niz država imaju zabranjeno. Dakle, očito je da je manjina država koja dopušta pružanje takvih usluga, a dosta su liberalne one države koje vide zaradu u tome, ja bih se usudila reći, barem u ovoj našoj europskom okruženju. Evo, kad kažemo da nije uređeno, ako odete na web stranicu Češke, vidite da je moguće, prvo nude rođenje zdravog djeteta, to znači sav mogući probir embrija, izbor spola. Ja mislim da je to žensko pitanje, između ostaloga. Zašto ovaj ili onaj spol, može biti i muško u buduće. Rođenje u Češkoj Republici i potpunu pravnu pomoć, to znači, oni vam, malo sam pogledala, nude da će oni otići u vaše veleposlanstvo, dakle par, i pribaviti sve moguće dokumente. Meni odmah zvone sva zvona na uzbunu. Dakle, kako je moguće da meni klinika nudi da će meni kao potencijalnom roditelju pribaviti svu dokumentaciju? Nešto je trulo u državi Danskoj, dakle nešto to ne odgovara. U Velikoj Britaniji i Belgiji postoje konferencije o surogatnom majčinstvu. Konferencija to znači da su to tržište poput Velesajma.
Dolaze agencije, dolaze zainteresirani, pogotovo istospolni parovi, jer oni nemaju nikakve mogućnosti roditi dijete ako se ne dogovore s nekom ženom ili ako ne plate tu uslugu. I to se jednom godišnje događa. Pravo tržište, prava ponuda i potražnja tih usluga. Ono što je problem, a to je da smo u Europskoj uniji, granice su otvorene, zato su nam ponajprije važne države Europske unije, ali ne samo one. Dolazi do zdravstvenog, pod navodnicima, jer pitanje zapravo, nije svakom to pitanje zdravstvene zaštite ili potrebe, nego i postoje, složeni su slučajevi turizma. Postoji dosta velik pritisak da iako država ne priznaje učinke zamjenskog majčinstva, da to ipak učini. Različite su situacije i ono što je problematično, kako država može saznati, odnosno nadležni konzulat, odnosno matičar, pod kojim okolnostima je dijete rođeno. Ako dođe potvrda da je dijete rođeno iz Ukrajine, upisani su roditelji, pa kako će matičar provoditi dokazni postupak? Može samo posumnjati da nešto nije u redu. Ono što je sigurno da postoji odgovornost države kad dopušta prijenos gameta izvan Republike Hrvatske. Po zakonu je potrebno odobrenje Nacionalnog povjerenstva za medicinski pomognutu oplodnju. Hvala nekima koji su pisali taj zakon, ovdje je i profesorica Hrabar, ali ipak se trudimo sačuvati sa određenu kontrolu. I u zadnje vrijeme se ipak traži izjava, kad neko traži prijenos u drugu državu, da se neće koristiti usluge zamjenskog majčinstva. I drugo, upozorenje da je pravo djeteta da zna tko su mu roditelji imenom i prezimenom, dakle da se ne koriste te usluge u nekoj državi koja to ne pruža. Zašto je to za državu važno? Zato što država ima svoje pravo koje priznaje djetetu, a Hrvatski zavod za javno zdravstvo sufinancira prijenos gameta u inozemstvo. Dakle, država je suodgovorna za to što se događa i između ostalog imali smo situaciju da se traži prijenos samo muškarac u državu koja ima omogućeno surogatno majčinstvo i tu se sad traže neke dodatne izjave s kim namjerava imati dijete koje je izvanbračna družica, da ne kažemo drugarica, ako nije u braku, s kojom žena namjerava ostvariti roditeljstvo. Ja sam međunarodne dokumente nazvala povuci potegni. Zašto? Zato što s jedne strane imamo Konvenciju o ljudskim pravima i biomedicini koja štiti ljudsko dostojanstvo i koje je osnovno u ovoj cijeloj priči. Ali Europski sud za ljudska prava je od slučaja Paradiso i Campanelli iz 2012. do slučaja C protiv Italije do 2023. 31.8. je donesena odluka, varirao na način da je vrlo logički neobična odluka, da u slučaju kad Italija nije omogućila upis naručitelja kao roditelja u maticu rođenih djeteta začetog u inozemstvu uz pomoć surogat majke, rekla da to nije povreda prava naručitelja odraslih, ali jest povreda prava djeteta. Pa ne može biti jednostavno nelogično ako smo mi povezani, kako može biti povreda prava jedne osobe, a s druge strane ne može biti povreda, a je povreda prava odraslih. Tako da je tu dosta oslabljena pozicija države. Osim toga je povodom zahtjeva Francuske da se da službeno mišljenje rečeno da država ne krši prava ako predvidi način uspostavljanja pravne veze naručitelja s djetetom, bilo putem sudske odluke, bilo putem posvojenja ili na neki drugi način. Zato to baš nije dobro. S druge strane, imamo dva izvješća vezano uz posredno surogatno majčinstvo gdje je istaknuto da se može raditi o trgovini djecom i to je nešto što je trgovini ljudima, dakle što je
apsolutno neprihvatljivo u sustavu Vijeća Europe pa i svake druge razvijene države, demokratske države. Europska unija isto tako vrluda. S jedne strane postoji prijedlog jedne direktive koje bi uvela europski izvadak iz matice rođenih. To znači ako je netko upisan kao roditelj u jednoj državi, da druga država bez obzira na to što ne dopušta takve zahvate, da mora priznati status roditelja, odnosno afilijaciju djeteta prema roditelju. To je zbog jedinstvenog tog pravnog područja i slobodnog kretanja ljudi. To je potpuno kršenje sustava jedne države u odnosu na pravila koja postoje. A s druge strane je predložena nova direktiva o sprječavanju i suzbijanju trgovanja ljudima i zaštiti i zaštiti žrtava od trgovanja ljudima. 23. siječnja ove godine, 24. je predloženo i prihvaćeno da će i surogatstvo, kad se radi o trgovini, isto tako biti uključeno. Ali postoji ako se radi o trgovini. Znači, opet je relativizirano. Između ostalog, Haška konferencija o međunarodnom privatnom pravu već dugo vremena ima projekt o priznavanju statusa i surogatnom majčinstvu. Dakle, nikako da donesu zaključke, očito se radi o izrazito osjetljivom pitanju. Mislim da će biti dosta velike protivljenje ovoj direktivi o jedinstvenom izvatku iz matice rođenih. Ja pozivam uvažene naše zastupnike u parlamentu, jednom kolegu Ilčića i kolegu Sokola, da pažljivo prate i da vode računa o našim hrvatskim propisima ponajprije. I na kraju, ljudska prava, to je zapravo polazište, ishodište svega. Kad govorimo o pravima djece, onda govorimo o ljudskom dostojanstvu djeteta koje ne smije i ne može biti predmet kupoprodajnog ugovora. Dakle, mislim da se kod svakog roditelja buni sve kod toga protiv takve konstrukcije. Postoji pravo djeteta da o njemu skrbe roditelji, pravo da zna svoje podrijetlo koje je ugroženo, pravo na zaštitu zdravlja. Mi govorimo puno i o prenatalnoj psihologiji, o utjecajima koje se biokemijski događaju između žene koja nosi dijete i samog djeteta. Dakle, puno je toga što ne znamo i što ćemo tek otkriti. Osim toga, dijete ima pravo znati od kog potječe zbog mogućih genetskih bolesti i prenosivih i svega ostalog. Dijete ne smije biti predmet trgovanja ljudima. I dosta je važno pravo djeteta na državljanstvo. Kada se dijete nađe u tom legalnom limbu, može se dogoditi da ostane bez državljanstva jer mu država ne prizna državljanstvo kada dođu roditelji i onda imamo apatrida, što je za dijete jako loše, mora ići u redovito stjecanje državljanstva. Ovdje ne smijemo nikako zabraniti prava žene koja je zamjenska majka, njezino dostojanstvo, to je ujedno i feminističko pitanje. I koliko sam ja poznata, feminističke udruge su izrazito protiv toga jer se žene koriste kao sredstvo i one su potplaćene, one dobiju najmanji postotak u toj cijeloj priči. Prema tome, to je ujedno i klasno pitanje, ja bih rekla, pa bih onda pozvala sve bez obzira na političku orijentaciju da to tako promatraju i gledaju, jer to nije sad pitanje nekakvog možda desničarskog zanavjetanja, nego je to uistinu i klasno pitanje i trebamo štititi i te žene koje su u slabijem položaju. Zašto mi toliko o tome pričamo? Ovo su brojke koliko teži globalna industrija surogatstva. Prosite, ova druga godina je 23. Dakle, 14 milijardi dolara 22. 23. 17,9 milijardi. Predviđa se 139 milijardi dolara. Dakle, enormni iznos i jasno je otkud toliki interes da se to što više raširi.
Govore nam da je razlog tome pad fertiliteta, no ukupan broj djece začete medicinski pomognutom oplodnjom u Hrvatskoj iznosi 5%. To je irelevantno demografski da se poveća. U Španjolskoj je 7,6%, u jednoj Poljskoj 1,7% primjerice. Dakle, to ne može biti razlog. Sve više zahtjeva istospolnih muških parova. Dakle, to nije pitanje zdravstvene zaštite, jer znamo, može biti eventualno za ženu koja ne može roditi. I ovo su troškovi koji su bili ranije, sad su sigurno i daleko veći. Liječnici koji se bave medicinski pomognutom oplodnjom ustrajno upozoravaju na to da odgađanje roditeljstva dovodi do većeg stupnja infertiliteta. Ja sam zato jednu Rodenovu skulpturu ovdje iskoristila da bi potaknula nas koji smo roditelji da potaknemo svoju djecu i da im damo podršku ako do trudnoće dođe ranije, dapače da ih potičemo da ranije zasnivaju obitelj. Što će nas tek čekati za jedno 10 godina? Umjetna maternica koja se već sada koristi za nedonoščad ili autooplodnja, što u Japanu su već uspjeli s miševima da miševi rode dijete uz pomoć vlastitog tkiva. To ćemo tek vidjeti, pa nadam se da ipak neće biti prilike za održavanje saborskih sjednica povodom tih etičkih pitanja, već da ćemo jasno postaviti granicu. Za kraj jedna rečenica. Pravo ne smije biti sluškinja medicine. Kažemo da smo sluškinja politike, da je pravo ancila politike. Pravo ne smije biti ancila medicine i mislim da moramo voditi računa o tome koje su posljedice tih zahvata. Evo, prosto ja sam malo odužila, ali hvala vam na pozornosti.